priprema za ulazak Hrvatske u eurozonu. Razgovarali smo o različitim aspektima od onoga što je do sada učinjeno, o čemu dovoljno znate, do ispunjavanja maastrichtskih kriterija koji su sada pred nama, do stvari poput priprema tehničkih za kovanje eura u Hrvatskoj sa nacionalnom stranom i priprema, kao što znate, u petak smo potpisali memorandum o razumijevanju koji omogućuje Hrvatskoj narodnoj banci da počne sa tehničkim pripremama za kovanje eura. Mi ćemo ovaj mjesec završiti javni natječaj za dizajn koji se bazira na pet motiva koji su izabrani da budu na hrvatskoj strani eura i idući mjesec ćemo Europskoj komisiji i članicama eurozone dostaviti prijedloge toga dizajna. Nakon toga ćemo krenuti ove godine već u pokusno kovanje eura sa našom nacionalnom stranom. Osim toga, mi smo poodmakli u pripremama za kako pripremu zakona o euru, koju bi se trebalo dogoditi negdje vjerojatno početkom iduće godine, pripremama tzv. Etičkog kodeksa, koji će biti još jedna dodatna zaštita potrošača u procesu prelaska na euro, gdje ćemo imati sudjelovanje samih poduzeća u tome da se obvežu da proces sam zamjene eura neće koristiti u neke nepoštene namjene, znači da adresiramo ono pitanje problema eventualnog povećavanja cijena kada dođe do zamjene kune sa eurom.